Ako ti kažem da prosječni SUV možete koštati gotovo $10.000 godišnje između preventivnog održavanja, neočekivanih popravaka i dijelova koji otkažu prije vremena, bi li mi vjerovao? Pa to je potpuno stvarno i dokumentirano u brojnim studijama automobilske industrije. Ali smireno, duboko udahni, jer u ovom videu ću ti pokazati 5 pravih, apsolutnih kraljica pouzdanosti u automobilizmu. To su oni legendarni SUV-ovi koji se ne pokvare ni ako ih malo zlostavljaš, povremeno zanemariš ili ih koristiš svaki dan za apsolutno sve. Oni koji izdrže stotine tisuća kilometara samo s redovitim mijenjanjem ulja svakih 5000 kilometara, osnovnim filterima zraka i goriva te standardnim pregledima iz priručnika. Auta koja kupiš samo jednom i doslovno zaboraviš na automehaničarsku radionicu godinama bez briga. Mar ovdje ne govorimo o prolaznim modama koje traju 2 godine ni o golemim dodirnim ekranima od 50 inča koji lijepo izgledaju u izložbenom salonu, ali ne dodaju stvarnu vrijednost na duge staze. Govorimo o SUV-ovima napravljenima od prave, provjerene inženjerije kroz desetljeća. Onima koji se osjećaju čvrsto kad zatvoriš vrata s odlučnošću, koji odolijevaju vremenu bez da se raspadnu poput igračaka i koji se još uvijek mogu ponosno pokazivati nakon desetljeća intenzivne svakodnevne upotrebe. Zato se dobro smjesti u svoju stolicu, zabilježi što slijedi i podijeli ovaj video u svim svojim WhatsApp grupama s prijateljima i obitelji, jer ću ti otkriti najizdržljivije SUV-ove na trenutnom tržištu i one koji te nikad neće ostaviti nasukanog na cesti usred noći i one koje konkurentske marke definitivno ne žele da poznaješ ili izravno usporediš s njihovim proizvodima. Ali prije nego što započnemo ovu putanju kroz pouzdanost u automobilizmu, ako ti se sviđa iskren sadržaj o autima gdje ti kažemo istinu bez filtera, lajkaj video i pretplati se na kanal da ne propustiš više ovakvih analiza. Sad da, ovo je ono što trebaš znati. Broj 5. Subaru Outback. Počinjemo ovu listu s draguljem koji je desetljećima dokazao što zaista znači riječ otpornost u svijetu automobila. Ovo je Subaru Outback, SUV karavan koji je praktički izmislio cijeli segment crossovera kad nitko nije vjerovao u njih tamo u 90-ima. U to vrijeme ljudi su gledali na karavane kao na dosadne aute, obiteljske bez osobnosti i duše. Ali Subaru, i s tom japanskom vizijom koja uvijek ide korak ispred tržišta, rekao je čekaj malo i lansirao Outback, revolucionarno vozilo koje je kombiniralo udobnost limuzine s mogućnostima terenca. Od tada je promijenilo povijest segmenta. I pazi na ovo, jer Subaru nije samo izmislio koncept, usavršio ga je godinama. Od samog početka Outback dolazi s permanentnim pogonom na sva 4 kotača u svim verzijama bez iznimke, nešto što konkurencija i danas naplaćuje $1000 posebno ili ti daje samo u najskupljim i najopremljenijim modelima. I tu je ključna fora. Subaru radi ono što drugi samo obećavaju u reklamama. A zašto je na ovoj listi najpouzdanijih? Jer Outbackovi lako prelaze 200.000 km bez ikakvog napora, samo s mijenjanjem ulja, filterima i osnovnim održavanjima iz priručnika. Postoje dokumentirani vlasnici koji su prešli 300.000 pa čak i 400.000 km, a auto i dalje pali savršeno kao da se ništa nije dogodilo. Nezavisni mehaničari to savršeno znaju. Outback je jedan od onih vozila koja gotovo nikad ne zalaze u radionicu za popravke, a kad zalaze, to je zbog nečeg apsolutno minimalnog. I to nije sve što nudi. Čak i osiguravajuća društva ga obožavaju jer ima jedne od najboljih ocjena sigurnosti prema Institutu za osiguranje sigurnosti na cestama i drugim međunarodnim specijaliziranim institucijama. Statistički sigurniji auto znači jeftinije osiguranje, a to je novac koji ti ostaje u džepu svaki mjesec. A ako govorimo o performansama, ni tu ne zaostaje niti je dosadan. Trenutni Outback ima turbomotor od 2 i 4 litra s dostupnih 260 konjskih snaga. I ne, jer definitivno nije lijeni ni nespretni SUV. Ovaj se kreće s autoritetom, s tim savršenim ravnotežom između snage i kontrole. Osim toga,
zadržava taj karakteristični bokser motor Subarua koji mu daje impresivnu stabilnost u oštrim zavojima i teškim terenima. Nizak centar gravitacije čini da se vozi više poput sportskog auta nego tradicionalnog SUV-a. I ovdje ti ostavljam najbolju godinu koju možeš odabrati za ovaj model prema stručnjacima. Ako želiš najuravnoteženiji mogući Outback, idi na model iz 2020. Te godine Subaru je sve fino podešao, više tehnologije sigurnosti, bolju kvalitetu interijera i razumnu cijenu bez da moraš potpuno isprazniti ušteđevinu. U iskrenom sažetku, ovaj SUV nije samo pouzdan, on je pametna investicija na duge staze. Kupiš ga jednom. Jače održavaš ga kako treba prema priručniku i pratite doslovno cijeli život. Subaru Outback ne bit će luksuz ni praznu ekskluzivnost, bit će nešto puno važnije. Neću te gnjaviti i odvest ću te kamo god želiš bez drame. I to u svijetu punom jednokratnih automobila od kartona vrijedi čistog zlata. Broj 4. Toyota RAV4. Na ovoj poziciji imamo pravi svjetski ikonu. SUV koji nije samo osvojio ulice cijelog svijeta, već i srca milijuna vozača koji traže nešto što zaista traje bez komplikacija. Govorim ti o Toyoti RAV4, SUV-u koji izgleda kao da je napravljen od japanskog čelika blagoslovljenog bogovima pouzdanosti u automobilizmu. I Toyota je pogodila u centar s pobjedničkom formulom. Kad je lansirala RAV4, shvatila je nešto ključno što mnoge marke još uvijek ne hvataju. I ljudi ne traže komplicirane aute pune elektronike ni s golemim dodirnim ekranima. Ljudi traže vozilo koje radi svaki dan, koje ne otkazuje u ključnom trenutku i koje ti ne izaziva sjede vlasi svaki put kad ga upališ. RAV4 je upravo to, suv lak za vožnju, čvrst poput stijene i s šasijom koja izgleda neuništivo. Motor je remek djelo jednostavnog, ali učinkovitog inženjeringa. 2,5 litara, 4 cilindra u liniji, ništa egzotično, ništa moderno, ali nevjerojatno učinkovito i to je izdržljivo. Toyota ti ne pokušava prodati maglu s ovim SUV-om, kaže ti istinu od početka. Neće biti najuzbudljiviji za vožnju, ali će ti trajati cijeli život. I ispunjava to bez iznimke. I pazi na ovaj šokantni podatak, jer postoje stvarni dokumentirani svjedočanstva starijih vlasnika koji kažu da njihovi RAV4 već imaju više od 500.000 kilometara i još uvijek voze bez većih popravaka. Da, dobro si pročitao, 500.000 kilometara s istim originalnim motorom, istim mjenjačem i bez glavobolja. To ne postiže svaki SUV na tržištu i zato ovaj model zadržava vrijednost kao da je zlato. Rabljeni RAV4 od prije 10 godina još uvijek se prodaje skupo na tržištu rabljenih, jer ljudi znaju da je još uvijek tank. Dok druge marke gube pola vrijednosti čim izađu iz salona, RAV4 je suprotno. Izgleda kao financijska investicija. A ako te brine cijena osiguranja, smireno, daleko od toga da je skup, kao što mnogi misle, RAV4 je među najjeftinijim SUV-ovima za osiguranje, zahvaljujući svojim visokim ocjenama sigurnosti. I u usporedbi s Jeep Cherokeeem ili Ford Escapeom, koštama te manje u održavanju, manje u neočekivanim popravcima i manje u mjesečnom osiguranju. Da, mnogi misle da je skup na početku kad vide cijenu, ali tajna je u onome što dolazi nakon kupnje. Neće ti tražiti ništa skupo, ni mjenjač, ni motor, ni frustrirajuće elektroničke probleme. Dobro održavani RAV4 je praktički vječan i to savršeno objašnjava zašto Toyota još uvijek prodaje više od 1.000.000 jedinica godišnje u cijelom svijetu. Jer kad auto zaista radi, ne treba skupu reklamu. Zadovoljni vlasnici rade posao preporučivanja marke. Ovaj SUV je garancija na kotačima. To je kao kupnja obveznice za dugoročnu štednju. Kupiš ga jednom i zaboraviš na radionicu zauvijek. I ne miči se s ekrana jer ulazimo u 3 najbolja, najpreporučenija od strane stručnjaka automobilske industrije. Broj 3. Hyundai Santa Fe. Sad idemo s teškašem koji si je zaslužio mjesto stalnim trudom i dokazanim rezultatima. Ovo je Hyundai Santa Fe, SUV koji je doslovno promijenio povijest Hyundai'a zauvijek. Prije nekoliko godina nitko nije ozbiljno shvaćao Hyundai u ovom segmentu. Mnogi su ga vidjeli kao ekonomičnu marku osnovnih i jeftinih automobila, ali to je potpuno ostalo iza. Danas
Santa Fe se natječe ravnopravno s divovima poput Toyote, Honde i Mazde, i to s mješavinom hrabrog dizajna, dokazane učinkovitosti i prije svega pouzdanošću, koja je iznenadila cijeli svijet automobila. S vanjske strane ovaj SUV odmah privlači pažnju. Njegov dizajn je drugačiji, moderan i s vlastitim karakterom. Nije još jedan generički SUV iz hrpe, ali ono što ga zaista stavlja na ovu listu nije izgled, već dokazana izdržljivost. Tada vlasnici Santa Fea postižu više od 300.000 kilometara s malo više od osnovnih održavanja iz priručnika, mijenjanja ulja, kočnica i guma. Ništa od oštećenih mijenjača, ni motora s ozbiljnim curenjima, ni elektroničkih ekrana koji umru prije prve godine. I tu dolazi do točke koja mi se najviše sviđa i koja dodaje najviše vrijednosti. Garancija marke. Hyundai nudi garanciju od 10 godina ili 100.000 milja za cijeli pogonski sklop. Nijedna druga marka na ovoj listi ne daje toliko podrške. To znači da ako se nešto ozbiljno dogodi s motorom ili mijenjačem, nećeš morati platiti ni centa iz svog džepa. Za vozače koji traže mir i ne žele se svaki mjesec svađati s radionicom, ovo je u osnovi polica za duševni mir uključena u cijenu kupnje. Motor također savršeno obavlja svoj dio. Jer Santa Fe ima blok od 2 i 5 litara sa 190 konjskih snaga, koji neće biti najjači u segmentu, ali jest jedan od najpouzdanijih. A ako tražiš još veću uštedu na gorivu, postoji hibridna plug-in verzija, koja kombinira performanse s ekstremnom učinkovitošću. To je SUV koji ti daje slobodu izbora bez da ti komplicira život. I pazi na modele koje većina stručnjaka favorizira. Godine 2018. i 2022. su najpreporučenije i od mehaničara i od samih vlasnika. Model iz 2018. označio je početak nove ere za Hyundai. Potpuni redizajn, bolji materijali interijera i primjetno poboljšanje u tehnologiji sigurnosti. A 2022. odvela je sve to dalje, osvojivši nekoliko međunarodnih nagrada za pouzdanost i opće performanse. I najbolje od svega je da Santa Fe još uvijek ostaje podcijenjeni SUV na tržištu. Mnogi ga ni ne pogledaju jer automatski idu na tradicionalnije marke, ali to ide u tvoju korist. Možeš dobiti Santa Fe u odličnom stanju za manje novca, s boljom opremom i kvalitetom koja je već potpuno dokazana. Vrijednost preprodaje i dalje raste godinu za godinom, a osiguranja su jeftinija od onih kod rivala poput Jeepa ili Volkswagena. I to se pretvara u kompletan, uravnotežen, pouzdan i lak za održavanje SUV. Zato ako tražiš SUV koji kombinira pristupačnost, sigurnost i stvarnu izdržljivost bez žrtava, prestani uvijek gledati iste stare marke i daj priliku Santa Feu, jer dok ga mnogi podcjenjuju zbog predrasuda, drugi ga već uživaju bez da zalaze u radionicu. Broj 2. Subaru Forester. Jer da nastavljamo naprijed i sad dolazimo do jednog od mojih omiljenih SUV-ova u cijelom svijetu. Subaru Forestera, modela koji je iznova i iznova dokazao da je napravljen da traje i odoli svemu što mu baciš pred noge. Kompaktni SUV koji je praktički otporan na sve. I ne kažem to samo ja na temelju mišljenja. Stručnjaci iz Consumer Reportsa dali su mu ocjenu pouzdanosti od 98 od 100. Dobro čuj taj broj, 98. To je najbliže apsolutnoj savršenosti što ćeš vidjeti u automobilske industrije. Rezultat koji ostavlja daleko iza mnoge marke koje pune usta pričama o izdržljivosti u reklamama. Ali razgovarajmo o temi koja uvijek izaziva polemiku i sumnje, mjenjačima Subarua. Da, prije desetljeća bilo je ozbiljnih problema s CVT mjenjačima. Mnogi vlasnici su se žestoko žalili i to je na neko vrijeme obilježilo marku. Ali istina je da je Subaru poslušao kritike, naučio iz grešaka i potpuno ispravio. Danas su ti mjenjači potpuno drugačiji, jači, precizniji i puno izdržljiviji. I dobro čuj, što je ključ uspjeha. Subaru službeno preporučuje mijenjanje tekućine mjenjača svakih 50.000 km. Iako neki vlasnici to protegnu do 90.000 bez problema. Ali ako održavaš kako treba prema priručniku, taj mjenjač će ti trajati godinama bez da traži išta skupo. I to ne kažem iz teorije ili nagađanja, kažu to sami vlasnici koji danas imaju Forestere s više od 300.000 km i mjenjačima potpuno netaknutim.
A ako govorimo o motorima, bokser od 2 i 5 litara s 4 cilindra je jednostavno mehanički dragulj. To je jedan od onih motora koji zaslužuju poštovanje u industriji. Je proizvodi 182 konjske snage i zahvaljujući svom jedinstvenom horizontalnom dizajnu s suprotnim cilindrima, centar gravitacije auta je niži, što dramatično poboljšava stabilnost i prijanjanje. Drugim riječima, dok se drugi SUV-ovi opasno naginju u zavojima, Forester se lijepi za asfalt kao da je sportski auto. I kao da to nije dovoljno, Subaru još uvijek radi nešto što gotovo nijedna marka danas ne radi. Daje ti pogon na sva 4 kotača standardno od osnovne verzije. Čak i u najjeftinijim ulaznim verzijama. Ne moraš platiti $1000 dodatno ni ići na top verziju. Od najosnovnijeg, svi Foresteri dolaze s pogonom na sve kotače i kompletan paket sigurnosti. To je pravo razumijevanje klijenta. To je proizvodnja automobila misleći na stvarne ljude, ne na prazni marketing. I to savršeno objašnjava zašto se Forester drži među prvim mjestima pouzdanosti godinu za godinom. Jer iza privlačnog dizajna ili golemim ekranima, ono što je važno je da te ne ostavi nasukanog, da ne otkazuje i da te prati desetljećima. Subaru Forester je pametna odluka. SUV koji ne treba ništa pretvarati, koji jednostavno ispunjava što obećava. Japanski je, pouzdan i ima povijest koju nijedna marka ne može poreći. Ovo je jedan od rijetkih koje još uvijek možeš kupiti zatvorenih očiju. Broj 1. Honda CR-V. I napokon dolazimo do neospornog kralja pouzdanosti, SUV-a koji je svrgnuo samog Toyotu RAV4 nakon desetljeća dominacije i koji danas uživa u apsolutno razornom uspjehu i u Sjedinjenim Državama i u cijeloj Latinskoj Americi. Govorim ti o legendarnom Hondi CR-V SUV-u koji je postao neosporni favorit publike i dragulj u kruni Honde. Otkad se pojavio na tržištu 1995. godine, CR-V je bio savršen i dokumentiran primjer kako se radi pouzdan, praktičan i izdržljiv SUV koji odolijeva vremenu. I najimpresivnije od svega je da je zadržao tu željeznu reputaciju gotovo 3 desetljeća. Nešto što vrlo malo modela u cijeloj industriji može reći s ponosom. Danas CR-V ne samo da potpuno dominira svojim konkurentnim segmentom, već je i oborio višestruke rekorde prodaje tijekom 2024. definitivno se učvrstivši kao najuspješniji model u cijeloj povijesti marke Honde. A koji je pravi tajni recept za održivi uspjeh? Jednostavan i izravan. Motor i mjenjač apsolutno besprijekorni, pravi japanski inženjering i čista povijest bez skandala. Dok druge marke očajnički pokušavaju se iznova izumiti svake godine kozmetičkim promjenama i spektakularno propadaju u tome, Honda je malo po malo usavršavala svoju pobjedničku formulu bez da pokvari ono što je već savršeno radilo. Najuglednije specijalizirane revije to potvrđuju godinu za godinom. I Consumer Reports i RepairPal dali su mu gotovo savršene ocjene pouzdanosti, stavljajući ga dosljedno iznad izravnih konkurenata poput RAV4 ili Mazde CX-5. I ne kažu to mediji samo zbog plaćene reklame, kažu to sami zadovoljni vlasnici. Dovoljno je ući u online forume vlasnika. Korisnici CR-V-a nisu tamo da se neprestano žale na probleme. Ne vidiš dnevne objave o oštećenim mjenjačima na 50.000 km ni spaljenim motorima prije vremena. Umjesto toga, idi potraži komentare o drugim popularnim markama i vidjet ćeš cijele liste kroničnih grešaka i neriješenih problema. Honda CR-V jednostavno radi dan za danom i kad marka to postigne dosljedno, a da vjernost klijenata traje cijeli život. Osim toga, Honda je znala inteligentno evoluirati bez gubitka svoje originalne esencije koja ga je učinila slavnim. S dolaskom modernih hibridnih verzija, CR-V je postao najprodavaniji hibridni automobil u Sjedinjenim Državama tijekom 2023. Njegov pogonski sklop kombinira motor od 2 litra Atkinsonovog ciklusa s učinkovitim električnim motorom. Dosežući kombiniranih 204 konjske snage, gladak poput svile, osjetljiv na gas i s apsolutno spektakularnom potrošnjom goriva. Ne trebaš ga puniti na zidu svaki tjedan, a ipak osjećaš tu trenutnu snagu tipično za dobro napravljeni i podešeni japanski motor.
I najzanimljivije i najsimboličnije od svega, CR-V je službeno prestigao RAV4 u ukupnoj prodaji. Da, numerička razlika je još uvijek mala, ali je simbolična i moćna, jer pokazuje da je Honda napokon postigla ono što su mnogi analitičari smatrali potpuno nemogućim, skinuti krunu kralju Toyoti. I nije to učinila agresivnim marketingom ni skupom reklamom, već stvarnim, dokazivim rezultatima. Vlasnici to kažu apsolutno jasno u svojim svjedočanstvima. To je SUV koji ne traži ništa čudno ni skupo, koji te pouzdano vozi kamo god želiš i koji jednostavno ne otkazuje kad ti je najpotrebniji. A kad vozilo tako dosljedno odgovara, godinu za godinom, završiš vjerujući mu kao da je važan dio obitelji. Honda CR-V je bez ikakvog pretjerivanja savršeni SUV za one koji žele kupiti samo jednom i voziti mirno zauvijek. Izdržljiv poput stijene, siguran za cijelu obitelj, ekonomičan u potrošnji i prije svega zaista pouzdan bez reklamnih trikova. A sad kad poznaješ ovih 5 legendarnih dokazanih opcija, i dopusti mi da ti dam neke zlatne završne savjete koji ti mogu uštedjeti $1000 i mnogo nepotrebnih glavobolja. Prvo, bez obzira koji od ovih 5 SUV-ova na kraju odabereš, uvijek provjeri potpunu povijest održavanja vozila ako ga kupuješ rabljenog na sekundarnom tržištu. Pouzdan auto ostaje pouzdan samo ako je održavan ispravno prema priručniku proizvođača bez prečaca. Drugo, ne daj se povesti samo najnižoj cijeni koju nađeš na internetu. Outback ili Forester $500 skuplji, ali s potpunom dokumentiranom poviješću vrijedi puno više od jeftinog bez papira o održavanju. Treće, ozbiljno razmotri hibridne verzije ako su dostupne na tvom lokalnom tržištu. Da, koštaju malo više na početku, ali akumulirana ušteda na gorivu tijekom 5 ili 10 godina potpuno to nadoknađuje. I četvrti savjet, ne boj se platiti pregled prije kupnje kod nezavisnog mehaničara od povjerenja. Ulaganje $100 u profesionalni pregled možete spasiti od kupnje limuna koji će te kasnije koštati $5 ili $10.000 u popravcima. Ovih 5 SUV-ova dokazali su kroz desetljeća da kad se inženjering radi dobro od početka, rezultat je vozilo koje jednostavno ne otkazuje ni razočarava. Oni su živi svjedoci da još uvijek postoje proizvođači koji se iskreno više brinu za dugoročnu kvalitetu nego za trenutne tromjesečne prodaje. Ako ti je ova detaljna i iskrena analiza pomogla donijeti bolju odluku o kupnji ili ti otvorila oči za opcije koje prije nisi poznavao, ne zaboravi lajkati video, podijeliti ga s nekim tko traži pouzdane SUV i pretplatiti se na kanal za više iskrenog sadržaja o autima bez varljive reklame plaćene od marke. I ostavi nam u komentarima koji od ovih 5 SUV-ova bi ti osobno odabrao i iz kojih specifičnih razloga. Bili išao na permanentni pogon na sva 4 kotača Subarua, na pouzdanost dokazanu desetljećima Toyote ili na vrijednost i garanciju Hyundaia. Želimo pročitati tvoje iskreno mišljenje. Vidimo se u sljedećem videu gdje ćemo nastaviti razotkrivati mitove i otkrivati neugodne istine automobilske industrije.